danas je s početkom u 14 sati na inicijativu predsjednika stožera gospodina Zdenka Ćosića održan sastanak sa gospodarstvenicima kako bi se upoznali s mjerama koje se planiraju na razini federacije i čuli prijedloge gospodarstvenika kako najbolje odgovoriti na krizu koja se nalazi. Sastanku su pored predstavnika gospodarstvenika, županijske i lokalne vlasti nazočili predsjedatelj Doma naroda parlamentarne skupštine BiH, predsjednik Hrvatskog narodnog sabora dr. Dragan Čović, ministar financija u vijeću ministara gospodin Vjekoslav Bevanda, ministrica financija u vladi federacije i zapovjednica federalnog stožera gospođa Jelka Milišević, direktor uprave za neizravno oporezivanje BiH gospodin Miro Đakić. A sada će vas o detaljima sastanka upoznati predsjednik stožera gospodin Zdenko Ćosić. Dobar dan, sve vas pozdravljam, hvala na odazivu. Kao što možete zaključiti iz sastava ljudi koji su nazočili ovom današnjem sastanku, u prvom planu današnjeg sastanka nisu bile epidemiološke mjere koje imate uvijek u prvom planu kriznog stožera. Danas smo više razgovarali o mjerama koje federalna vlada poduzima u sprečavanju posljedica, gospodarskih posljedica izazvanih ovom epidemijom. U tom kontekstu kratko smo predstavili mjere koje priprema županija, one će biti obznanjene već sljedeći tjedan, one koje su u nadležnosti županije, a naglasak je bio na zakonu koji je u proceduri na federalnoj razini, zakonu kojeg smo nazvali korona zakon, koji se ozbiljnije bavi propisivanjem mjera za sprečavanje gospodarskih posljedica izazvanih koronavirusom. Dakle, sve zaštitne mjere, sva ograničenja, zabrane kretanja, zabrane određenih djelatnosti, uvode se s ciljem sprečavanja širenja epidemije, odnosno s ciljem naglog rasta te krivlje o kojoj govorite, jer on izravno je vezan za sve naše kapacitete našeg zdravstvenog sustava. I najgore što bi nam se moglo dogoditi da taj sustav, ta najvažnija karika, pukne, da tako gledam. Ovisno o preporukama struke i epidemiologa i razvoju situacije, tako ćemo i ublažavati mjere. Već sad možete vidjeti u odnosu na one mjere koje su u početku bile donesene i zapovjedi, da su određene izmjene tih zapovjedi značile u stvari ublažavanje mjera. Tamo gdje idemo, da tako kažem, sa strožnim mjerama, one se uvijek odnose na, ona, ajmo reći, suvišna kretanja, nepotrebna, bezrazložna kretanja kojima su ljudi skloni opravdano, ali naprosto situacija je takva da moramo biti strogi u zaustavljanju takvih nepotrebnih kontakata, a što je god moguće više osloboditi naše gospodarstvo kako bi život tekao dalje. Gospodine Čošće, ispričavam se, pitanje za vas. Firme same daju propusnice za šetnju kroz županiju Zapadno-Hercegovačku bez dozvole, znači, civilne zaštite i nadležne institucija. Gospodine Ćosić. Prvo, firme, gospodarska društva koje posluju, kojima nije zabranjen rad, ne daju nikakve dozvole za šetnje. Oni daju dozvole za svoje djelatnike koje nužno moraju obavljati neke zadaće. I nije točno da nema nikakve kontrole. Popis djelatnika koji dobiju dozvolu za obavljanje svoje djelatnosti dostavlja se i MUP-u, dostavlja se i nadležnim institucijama koje vrše kontrolu. Mi nećemo sada raditi kontrolu, a priorno pristupati prema ljudima da idu prevariti sebe ili druge, nego metodom slučajnog uzorka će se provjeravati je li neko opravdano dobio, neopravdano dobio dozvolu. Ja se nadam da takvih slučajeva je
vrlo malo da nisu vrijedni baš. Evo, mi smo danas imali jedan konstruktivan razgovor od skoro 2 sata i mi smo svjesni situacije da federacija jednostavno nema novaca onoliko koliko imaju neke države u okruženju, pogotovo iz Europske unije. Mi gospodarstvenici smo, znači, naš glavni cilj je da zadržati radna mjesta. Oni najugroženije grane ugostiteljstva i to koji su zatvoreni skroz, njima će trebati pomoć i federacije i županije. Mislim da će i federacija i županija tu pokušati maksimalno izići u susret onoliko koliko mogu tada u tom trenutku financijski. Na današnjem razgovoru smo dobili i mi, znači dobili smo potvrdu da federacija na nivou sa ministarstvom financija i županije rade na programu za spas gospodarstva. Nadamo se da će ta sredstva biti dovoljna. Ne mogu biti onolika koliko mi očekujemo i toga smo svjesni, ali kažem, nadati se jedino da će ovo što prije smanjiti ove mjere da se pokuša ponovo raditi, ali kažem, ovakvi sastanci su nam jako dobri i trebaju biti češće. Evo, konkretno kad je u pitanju udruga gospodarstvenika Posušje, osjećaju li tvrtke unutar te udruge već neke efekte, imate li nekakve brojke, statistike ili nešto više reći? Tiče, znači, tvrtki koji su članovi udruge gospodarstvenika iz Posušja, naravno da osjećamo, svima je smanjen, znači, smanjen promet, tu se čak priča od 20 do 30%, nekim tvrtkama i više, nekima i manje, neke radi istim kapacitetom, uglavnom osjeti se, naravno da se osjeti, ali kažem, prvenstveno je nama cilj zadržati radna mjesta, da ljudi ne ostanu bez posla. Mi ćemo pokušat spasiti normalno što više radnih mjesta, da tvrtke ostanu raditi i izmućemo se iz ove krize uz pomoć federacije županije. Pozdrav svima. Znači, o konkretnim aktivnostima, mi smo danas na riječ ministara usvojili izjavu o pristupanju evropskim fondovima i to je početni korak ka ovome, vi ste vjerojatno mislili na ta sredstva. Donijeli smo prije toga prenamjenu IPA sredstava, odnosno 80 miliona eura u borbi protiv pandemije i pomoći gospodarstvu. 24. će biti odbor MMF-a i ti famozni 330 miliona, ja se nadam da će biti raspoloživi. Pokrenuli smo pregovore sa svim velikim kreditorima o mogućnostima odgode plaćanja obveza kako bi oslobodili onaj državni dug koji je lociran na državu, a poslije spušten na niže, i to bi otvorilo prostor za 200. Jedna je borba protiv pandemije i nemojmo zaboraviti da trebamo ostati živi, zdravi, nemojmo biti kritični prema svemu onome što nam struka kaže, a na drugoj strani gledati da će ta pandemija završiti i pokušati spasti socijalnu pomoć onima kojima je zabranjeno da rade, a drugo, ove ostale da jednostavno održimo u životu, jer ponovni početak uvijek nije teško. Ono što mi znamo u ovom trenutku, znamo da su na raspolaganju određena sredstva međunarodnih financijskih institucija i u okviru tih, to su isključivo kreditna sredstva, kreditni aranžmani, mi pokušavamo da nađemo taj omjer zaduženje koje je najpovoljniji za sve razine vlasti, znači federaciju, a samim tim i za županiju. Dakle, kriterij će biti broj stanovnika u određenoj županiji uz neke korekcije dvijema županijama koje imaju najmanji broj stanovnika. Po nekoj slobodnoj procjeni tih sredstava naša županija bi trebala dobiti negdje oko 8 milijuna. Pitanje za ministra financija naše županije. Evo, bez obzira na ova sredstva koja stižu s razine federacije, koliko županija može samostalno od onih sredstava koja ima preraspodijeliti za potrebe gospodarstva? I u tom smislu, koje stavke u proračunu će patiti, ajmo da tako kažem. Hvala. Ministar financija, gospodin Toni Kraljević. Sve vas lijepo pozdravljam, dakle, zahvaljujem na pitanju. Neće patiti ono što je najosnovnije. Dakle, ja ću vas samo podsjetiti da proračun županije 90% čine poreski prihod, od toga 60% čak prihod od neizravnih poreza koji pripadaju županijama, 22% porez na dobit i porez na dohodak, recimo, zaokružuje ovu priču, porez na dohodak od nesamostalne djelatnosti.
Znači, mi u nizu mjera koje ćemo staviti u formu zakona koji će se ubrzo vlada uključiti, dakle, u proceduru za sazivanje izvanredne sjednice naše skupštine, zaštićujemo one najugroženije, dakle, svi socijalni transferi, a ja ću podsjetiti da je ova vlada u proteklom razdoblju itekako povećala opseg socijalnih transfera od rodilja koji nisu u radnom odnosu, dakle, što se neće dirati, od svih ostalih socijalnih transfera naših štićenika, definitivno se neće reducirati za jedan fenin poticaj za primarnu poljoprivrednu proizvodnju i ruralni razvitak. I nastojat ćemo zaštićujući dakle, te socijalne kategorije na nekim drugim stavkama u sada redefiniranoj listi prioriteta napraviti maksimalnu disperziju kroz jedno zajedničko i solidarno djelovanje. Dio tih sredstava ćemo, kažem još jednom, zaštitu socijale, zaštitu naše primarne poljoprivredne proizvodnje. Dio sredstava ćemo uputiti u realni sektor koji na koncu konaca i puni nešto. Koja su to prva dva koraka za spas gospodarstva? Plan? Nekakva konkretna? Nisam dobro čuo kad je govorio ministar financija, pa ne znam hoće li se ponavljati. Dakle, kad je u pitanju vlada županije Zapadno Hercegovačke, mi ćemo donijeti mjere i sljedeći tjedan će biti odmanjene. Odmah ću vam reći da će jedna od tih mjera biti ukidanje jednog poreza za djelatnike, za društva u ugostiteljstvu, da će biti mjera ukidanja naknade, koncesijske naknade za društva koja imaju u koncesijama potpisane ugovore sa županijom u koncesijama i to ukidanje u onom dijelu koji pripada županiji, a to je 50% da ne bismo zadirali u primanja nižih razina. I vrlo konkretne mjere koje ćemo imati za pojačavanje stavki za socijalna davanja, jer očekujemo da će ova situacija i dodatno pojačati takve zahtjeve, iako mislim da naša županija po pokazateljima koje sada imamo neće tako drastično past, pa da ćemo imati neku kriznu situaciju. Možemo samo još jedna ispitanja, gospodina Čovića. Hvala vam svima na dolasku. O svim budućim aktivnostima stožera bit ćete pravovremeno obaviješteni. Hvala.